Dakle, moja kćer ima 9 godina, ide u 4. razred i čini mi se da je jedina koja još uvijek nema pametni telefon. Mislim da je većina djeca nabavilo pametne telefone u 2. 3. razredu. Prosječno sudjeluju 10, 20 WhatsApp grupa, Viber, ne znam kakvih čuda i stalno su izloženi tome. A mi se nikad nismo povodili time da je odgajamo tako da se uklopi i da bude kao sva ostala djeca i da ona mora imati pametni telefon ako imaju sva druga djeca ili bilo što drugo. Tako da smo odlučili čekati da procijenimo kad je ona dovoljno zrela da je pustimo u tu virtualnu džunglu. I ona ideja da djeca bi kao trebala pristupiti i Faceu, Instagramu, Whatsappu i svemu tome kad imaju 13. Ja ne znam ko to regulira, ali to ne da je palo u vodu, to se potopilo u oceanu i mislim da prosječno dijete već sa 8-9 godina ima pristup nekoliko takvih vidova komunikacije i još nisu dovoljno emotivno zreli da se nose sa svime time, a izloženi su tom svijetu. Tako da najčešće kad problemi nastanu offline, u stvarnom svijetu, najčešće se nastavljaju i to je ono što je problematično. Ti više onda se ne suočavaš sa svojim bulijem samo u, 4 sata škole, nego svih 24 sata dana ona na neki način može doći do tebe ili reći neke stvari o tebi, a da to svi ostali vide. Znamo da 93% djece komunicira redovito preko pametnih telefona i da koriste pametne telefone svakodnevno u svojem životu i to od najranije dobi. Dakle, već i djeca predškolske dobi imaju mogućnost pristupa internetu, društvenim mrežama i svim sadržajima i zato je s roditeljima važno razgovarati o tome da je dobro da se oni što više onda uključe kad su djetetu već kupili pametni telefon i u onom trenutku u kojem su oni prosudili da je to dobro, a mi im opet sa znanstvene strane kažemo da bi to bilo što bolje odgoditi, što je moguće više. Dakle, svakako ne prije osnovne škole, možda ne čak i u prva 4 razreda osnovne škole dok je dijete još u toj nekakvoj razrednoj nastavi, možda malo kasnije. Moja kćerkica, kako je vrlo malo uključena u taj svijet, nije imala izravno iskustvo, imala iskustvo sa bullyingom, definitivno, već u vrtiću, sa 3 godine i tada smo je učili da se postavi, da se bori za sebe, da ne uzvraća istom mjerom, dakle da na uvredu ne uzvraća uvredom, da na nasilje ne uzvraća nasiljem, ali da se jasno postavi za sebe i učili smo je tada kako da to ne doživi osobno. I to je jako loše prolazilo sa 3, 4, 5 godina jer nije to jednostavno mogla odvojiti od sebe. Danas već sa 9 je puno bolje o tome. Tako da smo na neki način pripremili da se mudro nosi sa bullyingom u stvarnom svijetu i onda smo danas sigurni da će se sutra mudro nositi sa cyberbullyingom. Tako da mislim da tu lekciju ne trebamo početi učiti kada dijete doživi prvu uvredu na Faceu, nego kada doživi prvu uvredu u vrtiću. I onda će biti pripremljenije na Faceu, Instagramu, Snapchatu ili ko zna kakva čuda će sve naši klinci izmisliti. Dakle, bulija je bilo i u moje vrijeme, čisto da se razumijemo, samo što je tada to ipak bilo drugačije. Dakle, tada kad ti netko želi, uvrijediti ili napisati nešto loše na tebi, u mojoj generaciji su to napisali na vrata WC-a u školi. I to onda vidi 17 djece dnevno. A ovako sad možeš napisati na svom zidu Facea ili na Instagramu i to može vidjeti 17.000 djece. Zbog toga roditelje potičemo da razgovaraju sa svojim djecom i ako primijete da im je dijete možda izloženo nekakvim nasilnim sadržajima, neprihvatljivim sadržajima, moralno neprimjerenim sadržajima s kojima se djeca ne mogu nositi, da jednostavno u razgovoru s djecom to pokušaju nekako riješiti i da ih prate. Naša je poruka, nemojte okretati glavu na drugu stranu ako vam dijete dođe doma iz vrtića, iz osnovne škole i kaže da neko u nekoj grupi koju oni imaju, je li riječ o WhatsApp grupi, je li riječ o Instagramu, o Facebooku ili nekoj drugoj društvenoj mreži, ako neko negdje nekoga vrijeđa. Upozorite na to, slobodno razgovarajte sa svojim djetetom, potaknite njega da razgovara s nekim u školi o tome, da razgovara sa svojim prijateljima i da to pokušate zajedno spriječiti. Dijalog može spriječiti mnoge oblike nasilja koji se mogu dogoditi našoj djeci ako smo mi neoprezni i ako mi mislimo da smo zaštićeni u svojem malom obiteljskom krugu i da se to našem djetetu ne može dogoditi. Mislim da roditelji nekad rade grešku da žele djecu u potpunosti zaštititi i odvojiti od tog svijeta. To je nemoguće. Dakle, djeca su danas, zahvaljujući pametnim telefonima, mi smo stalno online. Dakle, oni jesu online, oni će biti online, to je takva generacija i to mi moramo prihvatiti. Tako da nije stvar u tome da im priječimo to jer kao i da ne želimo da djeca budu unutra jer kao tako ćemo ih zaštititi. Ne, zaštitit ćete ih tako da ih pripremite, a ne fizički izvadite iz tog svijeta jer to nije dugoročno rješenje. Ne znam, ja sam sinoć baš bio sa svojom ćerkicom u svom kvartu u Novom Zagrebu. Ja sam joj pokazivao što sam ja sve radio vani, gdje sam živio,
Mi smo se pikulali, igrali s autićima, igrali lopova i pandura, gumija, lovice, sve smo radili vani. Danas djeca, čak i kad su vani, i dalje prčkaju po mobitelima i tako komuniciraju, a jedan nasuprot drugoga su, ali dalje komuniciraju na taj način i to je normalan dio njihove društvenosti. Mi moramo to razumjeti, moramo se uključiti, moramo ne možda ih nadzirati kao kobac, ali povezati se s njima. Iako ja mislim da se ta glavna povezanost događa u ovom offline svijetu. Dakle, mi se moramo povezati s njima u offline svijetu da bi ih zdravo i odgojili i imali povjerenja u njih kada odu online, jer ih ne možemo nadzirati 24 sata dnevno. Tako da glavna bitka se ipak vodi u ovom offline, normalnom, uobičajenom svijetu, da na kraju krajeva ako upadnu u probleme, da nam to mogu reći. Ako im se dogodi nešto što im je neugodno, da nam mogu doći, čujte, ovo se dogodilo. Jer da, danas glavno pitanje kada djeca dođe iz škole nije što je bilo u školi, nego što je bilo u školi i što si radio na Instagramu. Dakle, što ti se dogodilo? Da li je bilo nešto što se dogodilo i u tom online svijetu, jer to je njihov svijet. Dakle, mi moramo biti uključeni u to. Najvažnije kod odgoja djece, posebno male djece, osim razgovora, naše ponašanje. Ako naša djeca vide da mi u automobilu, da mi kod kuće non stop u ruci držimo mobitel, da se ne možemo odvojiti od njega, onda mi zapravo svojim ponašanjem poručujemo da nam je taj mobitel jako važan. Ako nam je taj mobitel presudan i važan, onda će i djeci biti isto tako. Ono što je naša poruka jest komunikacija odgaja, a naš odgoj komunicira. Zato nastojimo i ponašanjem onda komunicirati i odgajati, jer naša djeca zapravo, posebno ona mlađe dobi, oponašaju ono što mi činimo, jer smo i mi, bez obzira na sve medije, ipak glavni uzor i mi smo i model svojevrsnog ponašanja.